Priča o izgubljenom imetku. Pripovijeda se da je jedne noći neki čovjek došao do imama Ebu Hanife i upitao ga: prije mnogo vremena zakopao sam novac na jedno mjesto, ali sam zaboravio gdje je to, pa možeš li mi pomoći da riješim ovaj problem? Ebu Hanife mu reče: to nije posao islamskog pravnika da bih mogao da ti kažem rješenje tog problema. Potom je razmislio jedan trenutak, a onda mu je ponovo rekao: idi i klanjaj do ujutro, pa ćeš se sjetiti tog mjesta ako Bog da. Čovjek je otišao i počeo da klanja. Iznenada, nakon kratkog vremena i u samom namazu, sjeti se mjesta gdje je zakopao novac. Završi namaz i požuri na to mjesto, te nađe i donese novac. Ujutro on ode do Ebu Hanife i obavijesti ga da je pronašao novac, te mu se zahvali. Zatim ga upita: kako si znao da ću se sjetiti mjesta gdje sam zakopao novac? A Ebu Hanife mu odgovori: tako što sam znao da te šejtan neće ostaviti da na miru klanjaš, nego će te ometati u namazu podsjećanjem na tvoj novac.